Dobar dan, lijep pozdrav svima. Hvala vam što ste došli ovako brzo i očito pospopenje se do nas liktom, pa svi vas zahvaljujemo na tome što ste ustrajni i što dolazimo. Dobro, svi su spašeni. Evo, s nama su danas članovi organizacijskog odbora, dr. Željka Markić i voditelj pravnog tima Krešimir Planinić, Ivan Munjin i članica nacionalnog koordinacijskog tima Ana Marija Marković. Prva će se obratiti izvor. Evo ga, mi smo željeli iznijeti naše mišljenje o velikom zaokretu SDP-ovog predsjednika Josipovića i premijera Milanovića, kojim su najavili demokratski zaokret u smislu toga da su shvatili da je preferencijalno glasovanje jako važna stavka u demokratizaciji Republike Hrvatske. Ovo što se dogodilo potvrdilo ono što smo cijelo vrijeme govorili, da su sve inicijative za promjenu izbornog sustava u Republici Hrvatskoj, koje su se javile nakon što je U ime obitelji objavilo traženje raspisivanja referenduma o promjeni izbornog zakona i sustava, u funkciji toga da se spriječi referendumsko izjašnjavanje birača i da se spriječe korijenite promjene izbornog sustava koje jedine mogu omogućiti demokratizaciju izbornog prostora i promjenu načina odabira ljudi koji upravljaju Hrvatskom. Referendumsko pitanje i referendumska inicijativa koja je dobila potporu više od 380.000 birača. Taj broj ljudi koji traže promjene je daleko veći. Mnogi od njih su bili spriječeni u tome da se izjasne. Omogućuje da se ukinu svi mehanizmi koji u posljednjih 15 godina kroz izborni inženjering omogućuju izmjenu dvije stranke i neprekidan ulazak istih ljudi na najviša mjesta u odlučivanju u Hrvatskoj. Ovo što nam nude predsjednik Josipović i premijer Milanović je kao da pacijenti koji boluju od teške bolesti, inicijativa U ime obitelji mu je prepisala antibiotičku terapiju, oni kažu da se može izliječiti šećernom vodicom. Ne može se izliječiti ovo stanje politike u Hrvatskoj šećernom vodicom, koju nam nude premijer i predsjednik Josipović. Hvala. Još jedno. Upravo u odnosu na ovaj prijedlog SDP-a želimo samo skrenuti pozornost da takav prijedlog preferencijalnog glasovanja nije dobar prvenstveno iz razloga što ostavlja prag cenzus da će od 10% da bi glas birača vrijedio i drugo što faktično, znači suštinski ne mijenja izbore zastupnika u Hrvatski sabor. Time se pokazuje da nije volja da postane jači utjecaj građana na izbore u zastupnički dom, odnosno za izbore u Hrvatski sabor, a što je bila cjelovita promjena i cjeloviti prijedlog našeg referendumskog pitanja. I dodatno, jednostavno se glumi demokracija sa prijedlogom koji to neće donijeti na cjelovite poboljšane promjene izbornog sustava. Hvala. Hvala. Evo, možete postavljati pitanja. Zapišite da vi niste imali pitanja, nije da mi nećemo odgovarati. Reakcija na to da Karamarko je jedini ostao, recimo, od tih velikih stranaka, koji ne daje podršku baš za sada, ne daje samo podršku preferencijalnog glasovanja, to su se predsjednik Milanović ipak napustili. Kako? Kao što smo mi najavljivali tijekom čitavog referendumskog izjašnjavanja, da je jednostavno prigovori druge vrste koje smo nailazili na takozvane argumente su bili isključivo razlog strah od preferencijalnog glasovanja. I to se sad pokazalo točno u ovom primjeru. Još neko pitanje? Ako nema, onda vam stvarno zahvaljujem. Hvala svima.